Iz rasprave o savršenom životu kršćanina svetog Grgura Niškog biskupa Čitajem životom navještajmo Krista. Život kršćaninov očituje i razlučuje tri stvari – djelovanje, govor, mišljenje. Prvo od njih dolazi misao, na drugom mjestu imamo govor, koji shvaćenu i u duh utisnutu spoznaju otkriva i izlaže riječima – nakon mišljenja i govora po redu slijedi djelovanje, koje činom izvršava što je u duhu zamišljeno. Ako nas dakle neki od tih čina, kako to već biva, potiče na djelovanje, na razmišljanje ili na govor, treba da sve svoje riječi, misli i čine tako usmjerujemo prema onom božanskom mjerilu pojmova kojima se kristo otkriva, da ne bismo ništa pomislili, rekli ili učinili što bi odudaralo od njihova uzvišena značenja. Što je dakle onome tko je postao dostojan velikoga Kristova imena činiti drugo nego sve svoje misli, riječi dijela briživo ispitivati i prosuđivati smjeraju li Kristu. To uzvišeno prosuđivanje zbiva se na više načina, što god se naime radi, misli ili govori u nekoj uznemirenosti, to se s kristovim imenom nimalo ne slaže, već podsjeća na vlastitosti i lik protivnika koji biseriju duha pridodaje uznemirenosti kao blato da bi izobličilo i uništio sjaj dragog kamena, što je pak u istinu slobodno i čisto od svake nemirne uzrujanosti, upravljeno je začetnik koji knjezu spokoja, to je Krist. Onaj koji svoje osjećaje i pobude crpi izvodi iz njega, kao iz čista i, i nepomućena izvora, imat će slično s početnikom i ishodištem kao što je sa samim izvorom ima voda koja otječe kao potok i koja se zrcali u krčavu. I doista, ista se čistoća opaža u Kristu i u našim srcima. Ona se rađa u izvoru, odatle proistječe i uljeva se u nas. Ona omogućuje da se pretvori u život ona ljepota spoznaja – te se javlja sklad i neko suglasje između onoga što je u čovjeku i što on izvana očituje, jer njegovom životnom skromnošću i poštenjem upravljaju i pokreću osjećaj koji proizlaze iz Krista. U ome je dakle, po mom sudu, savršenstvo kršćanskog života, da kao dionici u imenima što ih označava Kristovo ime, izrazimo njihovu snagu svojim nakanama Molitvi i životu